Baranji i dalje gori. Dva velika požarišta otvorena su tijekom jučerašnjeg dana s lijeve strane Drave. Vatra se naime uslijed vjetra ponovno razbuktala u mladoj Topolovoj šumi koja je opožarena prošlog petka u zaleđu Podravlja. Lijeva strana Biljske ceste je pod trskom i niskim raslinjem koju je požar velike fronte zahvatio jučer poslje podne, a izgorilo je oko 200 hektara niskog raslinja. Ovo požarište je ugašeno dok dežurne službe prate mogućnost ponovnog rasplamsavanja. Problem danas ponovno stvara desna strana Biljske ceste gdje je vatra došla do biciklističke staze. Kako se radi o minski sumnjivom terenu, vatrogasci mogu vatru sprječavati samo sa staze. Prema izjavama zapovjednika osječkih vatrogasaca Borisa Banjana, pojava velikog broja požara na malom području postaje sumnjiva, te je vjerojatnost da se radi o namjernom činu sve veća. U sklopu IPA programa Europske unije komponente 3C namijenjene izgradnji poslovne infrastrukture poduzetničkom inkubatoru BIOS odobreno je 1 milijun eura bespovratnih sredstava za izgradnju modularne hale za prihvat novih stanara inkubatora. Danas je tim povodom održana uvodna konferencija ovog projekta na kojoj je naglašeno kako će nova zgrada biti završena početkom 2013. godine, a razliku u cijeni od 400.000 eura financirat će grad Osijek. Ukupna bruto površina novog objekta iznosit će 1.873 kvadrata, a zgrada će pomoću male solarne elektrane i kolektora na krovu osiguravati veći dio struje, grijanja i zagrijavanja vode. Ribočuvarska služba na rijekama Dravi i Dunavu bogatija je za još jedan čamac koji će služiti za kontrolu toka spomenutih rijeka. Vrijednost čamca koji će biti u funkciji ribočuvarske službe kao izvan brodskog motora, radio uređaja te uniformi za čuvare je 20.000 kuna. Predsjednik zajednice športsko-ribolovnih društava Osijek Josip Dimnjašević tom je prigodom izjavio kako će im ovaj čamac pomoći u borbi protiv krivolovaca koji se posebice uoči Uskrsa pojavljuju u sve većem broju. Secesijski zdenac koji se od 1968. godine nalazi uz Osječku šetnicu za nepunih mjesec dana zasjeće novim sjajem. U tijeku je obnova vrijedna 240.000 kuna nakon koje će zdenac dobiti novu rasvjetu te će se u pogledu na njega moći uživati tijekom noćnih sati. Zdenac je prvotno bio smješten u gradskom vrtu, nakon što ga je 1903. grad u Osijeku darovao grof Pavao Pejašević. Iako je bilo nagađanja o vraćanju na tu lokaciju, iz gradske uprave odustali su te namjere. Riječ je o jednom od najvažnijih secesijskih dijela u našem gradu. Nakon neuspjelog subotnjeg pokušaja, danas bi se s početkom u 18 sati trebala konačno održati izvanredna izborna skupština Osječkog nogometnog prvoligaša. Podsjetimo kako se prije dva dana u gradskom vrtu pojavilo samo 20 od ukupno 86 delegata skupštine NK Osijek, pa izborna sjednica nije održana zbog nedostatka kvoruma. Ukoliko se danas uspije okupiti natpolovična većina ukupnog broja skupštinara, konačno bi se mogao izabrati novi izvršni odbor i predsjednik bijeloplavih. Za tu je funkciju najveći i dosad se činilo jedini kandidat Zdravko Josić, jedan od dosadašnjih 5 do predsjednika kluba. Za sutra nam prognostičari najavljuju pretežno sunčano vrijeme u kopnenom području uz malo oblaka. U Slavoniji i Baranji ujutro će puhati slab, a poslijepodne umjeren sjeverozapadnjak. Jutro će biti nešto svježije nego posljednjih dana. Temperatura će se naime kretati oko 2 stupnja Celzijeva, no tijekom dana popet će se do 18 stupnjeva.